Tako je. Dobro vam jutro iz Kastva, nedaleko od Rijeke na 377 metara nad morem. Kada je vedro vrijeme kao danas, odavde se doista pruža prekrasan pogled na Kvarnerski zaljev. A riječki akvatorij danas će napustiti brod Rainbow Warrior, Dugin ratnik, u sklopu svoje mediteranske kampanje koja je ove godine posvećena promicanju obnovljivih izvora energije. Nakon Splita, Zadra i Rijeke brod će zaploviti prema Puli, a na tom putu zaustavit će se i u Plominu. A Riječka luka mogla bi uspostaviti novu brodsku vezu s Kinom. O tome će danas se razgovarati predstavnici Lučke uprave i riječki gradonačelnik Obersnel s izaslanstvom kineskog grada Ningbonga. To je najvažnija kineska luka za izvoz električnih aparata i industrijske opreme. Obližnja pak Opatija, koja, kao što znamo, slavi 170 godina organiziranog turizma, ovoga ljeta priprema niz različitih manifestacija. Središnja proslava je bila, kao što znate, u subotu, a danas će se na ljetnoj pozornici u Opatiji nakon 5 godina vratiti balet. Naime, u 21 sat počinje gala baletna večer koja će ugostiti međunarodne zvijezde baleta, državne opere iz Beča, potom Boljšoj teatra iz Moskve, ali i mnoge druge. Kada je o kulturi i umjetnosti riječ, u Kastvu postoji jedna sjajna vokalna skupina, jedna ženska klapa koja je osvojila jedno prestižno priznanje, a o čemu je riječ, reći ćemo vam otprilike za sat vremena. Vidimo se. Tako je. Još jednom dobro vam jutro iz Kastva. U ovom drevnom gradiću kulture postoji jedna sjajna vokalna skupina, ženska klapa Kastav, koja djeluje već 20 godina. U tom razdoblju bilo je mnogo lijepih trenutaka i uspjeha, a jedan od posljednjih, mogli bismo reći zlatnih, bio je prošlog vikenda u Rigi, glavnom gradu Latvije, kada su na svjetskoj olimpijadi zborova osvojili zlatnu medalju. Dobro jutro Saši Matovini, vodite klape Kastav. Što to znači za klapu u velikoj međunarodnoj konkurenciji, ovaj uspjeh? Pa evo, u snažnoj međunarodnoj konkurenciji, kao što ste rekli, na 8. zborskoj olimpijadi u Rigi, konačno prvo olimpijsko zlato ženskoj klapi Kastav. Do sada smo sudjelovali 2 puta na ovakvim manifestacijama, dakle olimpijadi. Međutim, osvajali smo srebra, a ovo je prvo zlato. Uvijek tako blizu tog zlata, međutim, konačno smo taj sedmeročlani međunarodni žiri uspjeli uvjeriti u to da cure zavrijeđuju svojim pjevanjem dovoljan broj bodova da bi osvojile tu zlatnu medalju. Vrlo smo ponosni na tu činjenicu i to je za nas veliki zadatak da i dalje ustrajemo u ovom kvalitetnom radu. Prije tog zlata slijedile su kvalifikacije. Dakle, kvalifikacijski koncert u kojem smo se uspjeli kvalificirati da bi mogli sudjelovati u finalu tog velikog zborskog događanja, najvećeg na svijetu. Saša, sigurno ste ponosni na svoje djevojke, čujemo malo i njih. Irena Grdinić, jedna je od članica koja je u klapi od samog osnutka. Irena, kakvi su dojmovi, jeste li se nadali ovome? Pa moram priznati da se nismo nadali, bar ja se nisam nadala. Pa bilo je zaista prekrasno. Evo, 27.000 natjecatelja sudionika olimpijade, mislim da brojka sama za sebe govori, iz 73 zemlje svijeta, 460 zborova različitih, od muških, ženskih, dječjih, mješovitih, čak jedan gej, lezbijski zbor iz Australije, ako se ne varam, iz Sidneja. Dakle, jedna mješavina kultura, nacije, rasa, zaista, evo, predivno. Snježana je isto dugo u klapi. Kako ste bili odjeveni? Nosili smo naše plave svečane uniforme koje jako volimo i predivno izgledamo u njima. Majo, jeste li uopće svjesni da ste to doživjeli, ovakav uspjeh? Pa još se nekako dojmovi sliježu, ali jako puno čestitki primamo i kako smo i na društvenim mrežama aktivne, čestitke stižu i kasne noćne sate u rane jutarnje, tako puno. Čestitke i dalje primamo. Sjajno. Pa ja predlažem da mi sad poslušamo te zlatne glasove skladbom Bilo vavek veselo. Bilo vavek veselo, braćo moja mila, ki se drži kiselo, mlada zaj ne bila, ta
naj, ta na ni na nena. Ta na ta na ta na naj, ta na ni na nena. Zakantaj, zakantajmo, zakantajmo junački, da se zemlja trese. Zaplešimo po naški, dokle noge nose. Ta na ta na ta na naj, ta na ni na nena. Ta na ta na ta na naj, ta na ni na nena. Bilo da vek veselo, braćo moja mila, ki se drži kiselo, mlada zaj ne bila. Tana, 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 naj, tana, nina, nena. Tana, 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 naj, tana, nina, nena. Zakantaj, zakantajmo, zakantajmo, junački, da se zemlja trese. Zaplešimo po naški, dokle noge nose. Tana, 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 naj, tana, nina, nena. Tana, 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 naj, tana, nina, nena. Zakantajmo, junački. Bravo, to je tebi domaće.